bitne točke, u biti najava za idući tjedan koji u političkom smislu izrazito bitan tjedan sa kuta gledanja Vlade Republike Hrvatske, zato što će Hrvatski sabor na naš prijedlog 17. dakle u petak izglasati dva zakona koji se odnose na zdravstvenu reformu, o kojima malo prije ovdje govorio ministar Beraš. Izglasat će se zakon o trgovini, čime se regulira rad nedjeljom i ostavlja se po novom sustavu od 1. siječnja iduće godine 16 radnih nedjelja, dok će ostale biti neradne za trgovinu. Mislim da je riječ o jednom kvalitetnom, dobro balansiranom prijedlogu koji uzima u obzir i zaštitu obiteljskog života, balans sa poslovnim, uzima u obzir Hrvatsku kao turističku zemlju i sve ono što je dobro kada je riječ o uslugama. Mislim da je ovaj zakon zaista pronašao onu finu nijansu da ispuni sve kriterije i da u fazi postavi stvari baš onako kako smo željeli u našem programu, to je da reguliramo rad nedjeljom. Treći element bit će ovaj zakon o PDV-u, dakle najniže stope PDV-a, to je dio energetskog paketa pomoći građanima i gospodarstvu, te zakon o doprinosima, potpora našim umirovljenicima. Dakle, to je ono što smo predložili kao Vlada Saboru, Sabor će izglasati, a Vlada će na sjednici u četvrtak predstaviti paket mjera, koji će kao i svi paketi do sada biti sveobuhvatan, bit će snažan, pravovremen, pomoći će baš onako kako treba svima koji su ugroženi u bilo kojoj situaciji, a pomoći će naravno građanima i gospodarstvu, i mislim da smo sa takvom politikom do sada uspjeli zadržati socijalnu koheziju, spriječiti socijalnu frakturu u društvu, to je ujedno najveći izazov svih vlada u kontekstu ove velike globalne krize, koja je naravno od COVID-a pa do ruske agresije na Ukrajinu i svih njenih posljedica na energetske, prehrambene, inflatorne pritiske. Dakle, vrlo važan politički tjedan koji je pred nama idućeg tjedna. I samo da se još jednom osvrnem na ovo izdavanje državnih obveznica. Dakle, rekao sam jučer na Zagrebačkoj burzi, prije samoga izdanja, mi smo interno razgovarali na način da bi otprilike odaziv koji bi iznosio u ukupnom smislu sredstava bio oko 1 milijardu eura, da bi bili s time zadovoljni. Međutim, interes i odaziv građana, 44 tisuće građana upisalo 1 350 000 000 eura, povrh toga 500 milijuna eura za institucionalne investitore, s tim da naglašavam, oni su bili spremni investirati puno više, ali proporcionalno manje te njihove ponude, kako bi svi sudjelovali i na ovaj način smo pokazali visoki stupanj povjerenja u upravljanje javnim financijama, u državni proračun i u međunarodnu ekonomsku i financijsku reputaciju zemlje, nakon što smo ostvarili strateški cilj zemlje, a to je naravno članstvo u europodručju, rast 6,3%, inflaciju koja je krenula prema dolje i investicijski kreditni rejting po sve tri svjetske agencije, dakle i Fitch i Moody's i S&P. S te strane mislim da možemo sasvim samopouzdano, stabilno gledati na procese koji će se i politički, ekonomski i socijalno odvijati u mjesecima koji su pred nama.